Tokom večeri u Vili Parova pušten je klip sa žurke na kojem se vidio razgovor između Jelene i i Ivana Marinkovića iz Ostave. Ivano je bilo neprijatno, ali podigao je Jelenu da prokomentariše. Šta da komentarišem, ne znam o čemu smo pričali, on mene stalno nešto kritikuje, a ja kao jurim za njim, tako to izgleda. Obično mi kaže da sam ku, jer igram na bazenu, to mu smeta, inače sam nekada bila najbolja, najpametnija i najljepša. On se kao brine o meni, govorila je bijesno Jelena. Brinem se, rekao je Ivan. Duše Brižniku, pokazao si svoje pravo lice, više brineš o Nedi nego o meni. Da, jer je ona trudna, rekao Ivan. Mislim da ti ni ona to ne vjeruje, ti si grozan čovjek, zaključila je na kraju Jelena.